Rukometaši Spačve mnogo teže od očekivanog ostvarili su pobjedu u 12. kolu paket 24 premijer lige protiv posljednja plasiranog Dubrovnika, kojom su se na najbolji mogući način oprostili od svojih navijača na kraju izuzetno uspješne kalendarske godine. U prvom dijelu 2019. godine Spačva se ponovno uspjela plasirati u ligu za prvaka, a sudeći prema prvom dijelu aktualne natjecateljske sezone, na dobrom su putu da to repriziraju. Naime, božićno-novogodišnju prvenstvenu stanku Spačva će provesti na diobi drugog mjesta premijer ligaške ljestvice. Inače, utakmica Spačve i Dubrovnika bila je više uzbudljiva nego kvalitetna, a domaćini su pitanje pobjednika prelomili polovicom drugog poluvremena, kada su Raguž iz kontranapada Vukušić s krila, a Bolanča s crte u ključnim trenucima pronalazili put do nebranjenog dijela dubrovačke mreže. Spačva je na kraju pobjedila s minimalnih 31-30, a najbolji igrač utakmice bio je sedmerostruki strijelac Dario Raguž.